Sve su važnije lokacije u Plitvičkom parku pokrivene suvremenim tehnologijama kako bi se pratio tamošnji životinjski svijet. Trenutno negdje više od 60 kamera imamo na području parka. Znači, gotovo cijeli park je pokriven sa kamerama, odnosno, kako mi to kažemo, fotozamkama, gdje one služe ne samo za jednu vrstu, nego sve vrste za koje pratimo. U posljednje se vrijeme prati populacija divljeg zeca i divlje mačke. Suživot čovjeka i životinja u parku dobro funkcionira. Koristi cijelo područje parka i područje jezerskog sustava, međutim to su vrlo pametne životinje, one osjete prisutnost čovjeka i u onom trenutku kad se čovjek približa, oni se maknu. U parku susrećemo znanstvenike koji koriste humane zamke kako bi prebrojali vodozemsku populaciju, ali i sačuvali je od mogućeg stradavanja pod kotačima turističkih autobusa. Sada se pokazuje da je u principu populacija vodozemaca stabilna i da nalaze se vrste koje smo tu zabilježili. Jedino što smo jako željni ponovno pronaći u dijelovima parka, to je crni daždenja koji je bio prethodno zabilježen nekakvim istraživanjima. I populacija dabrova na području jezera i rijeka u blagom je porastu. I svaki put je jedan bio. Evo sad smo imali sreće, smo vidjeli dva, vjerojatno par. Ne, vjerojatno sam postao par. Mužjak i ženka. Praćanje životinja plitvičkim znanstvenicima daje sveukupnu sliku života u parku. Posebna se pozornost daje praćanju velikih zvijeri i predatora. Možemo reći da su sve vrste na području parka, da imamo stabilne populacije, ovo koliko mi možemo pratiti njihovo stanje. Takvi podaci ohrabruju, unatoč brojci od gotovo 1.400.000 posjetitelja koji se kreću unutar granica tog našeg najvećeg i najstarijeg nacionalnog parka pod UNESCO-vom zaštitom.